komunalnim poduzećima. Mislim da je njima ovo posebno atraktivno, ove mjere koje sad nudite i ovi natječaji. Pa komunalna poduzeća više se koncentriraju na naše programe koje idu u smjeru sufinanciranja nabavke komunalne opreme. Znači primarna selekcija na kućnom pragu, kante, kontejneri, zeleni otoci, tu su komunalci fokusirani, pomažemo im da nabave i vozila, nabavljaju mobilna reciklažna dvorišta, izgradnju novih, znači to su stvarno programi koji su komunalcima prioritetni za sada. Da, interesantna medijska priča je bila nabava ovih električnih vozila i tu je bilo velikog interesa, mada ja pitam se gdje se pune te baterije, jer s jedne strane građani su zainteresirani i za sredstva koja nisu mala, od 40 do 70 tisuća kuna, to je zaista visok iznos sufinanciranja jednog takvog električnog vozila. I kad riješe već problem gdje će ga napajati ili kako li se to već kaže, što je s tim, kakav interes tu? Prošle godine nekih 400 i nešto vozila je, ako se ne varam, kupljeno na takav način uz financiranje od strane države i fonda, a kakav interes ove godine očekujete, koliko sredstava, pretpostavljam, bi se i za to namijenilo? Pa interes je bio velik, čak evo u prvom navratu, prvom tom valu i natječaju morali smo udvostručiti sredstva kako bi svi koji su planirali kupiti takvo vozilo ostvarili taj poticaj. Hoće li ministarstvo kupiti takvo vozilo? Evo sad, ministarstvo zaštite okoliša, koliko ste ekološki osviješteni ili ne pomišljate uopće kupovati automobil? U okviru financijskog plana, dakle ne planiramo nabavku vozila, mi kao ministarstvo, dakle imamo taj postojeći vozni park, no ono što smo pokrenuli, to je jedan projekt takozvana zelena linija, to su naši parkovi prirode, nacionalni parkovi, dakle svi oni koji planiraju ili imaju u planu nabavku novog vozila, mogu koristiti poticaj Fonda za zaštitu okoliša da nabave hibridno plug-in vozilo ili električno vozilo. Mi ih na to potičemo i želimo da naši parkovi budu predvodnici i primjeri zapravo kako utjecati na čišći zrak s jedne strane, a s druge strane imati energetski učinkovito vozilo. Interes je velik, takav interes očekujemo i ove godine i kada govorimo o punionicama na struju, moramo s jedne strane stvarati i potražnju, a to i činimo kroz ove poticaje. Što će biti više električnih vozila, to će biti i rasti i interes pojedinih na tržištu, dakle oni koji prodaju električnu energiju, da investiraju u te punionice. Paralelno sa time ono što možemo je da ovaj javni sektor, dakle komunalna poduzeća, gradove i općine, potičemo da i oni izgrade svoje punionice, primjerice u sustavima javnih garaža, da stave punionicu koja je gradska. Samim time povećavamo te punktove gdje postoje te punionice i ta dva procesa se onda paralelno odvijaju. Dakle, moramo s jedne strane imati potražnju, to znači više električnih vozila, a s druge strane onda i ponuda punionica će paralelno sa tim rasti. Dobro, dio sredstava dolazi iz tih takozvanih famoznih evropskih fondova, iz tih izvora financiranja, a dio iz posebnih fondovskih sredstava, emisija CO2 ili ne znam kako već. Koliko će ta sredstva i ove godine ili sljedećih godina biti izdašnija, veća? Pa evo, ministar, možete i vi isto tako se uključiti u ovu priču ili ovaj odgovor koji je malo van konteksta. To je ključno, to je ono čime se i ministarstvo više bavi. Jer ja recimo, dakle, ispričavam se, ali koliko gradova, manje više toliko i gradskih prijevoznika. To su onako dosta jaki potencijali i za povlačenje, i za trošenje, i za investiranje. Da, dakle, ministarstvo je u suradnji sa drugima odradilo jedan taj, ja bih rekao, rudarski posao koji se ne vidi, a to znači osigurati novac iz prvo sustava trgovanja emisijskim jedinicama. Dakle, to je novac koji ide prvenstveno dominantno u povećanje energetske učinkovitosti s jedne strane i s druge strane novac iz strukturnih fondova. Odobrenjem operativnog programa zapravo su se stekli uvjeti da se i taj novac povlači i mi ćemo ove godine, kada govorimo o ovih 600 miliona kuna, koristiti sredstva jednim dijelom iz sustava trgovanja emisijskim jedinicama i s druge strane novac koji dolazi iz strukturnih fondova. I taj novac je osiguran da pratimo ovakvu dinamiku kao što je i ove godine, pratimo idućih 7 godina. Dakle, novac će se povećavati. Samo je bitno da se ljudi pripreme, da i općine i gradovi, kada govorimo o javnom prevozu, apliciraju, prijave takve projekte, da imamo
autobuse koje ne zagađuju toliko zrak, koji manje troše, da koriste tu mogućnost da pregrade ta vozila na čišći energent kao što je plin, kao što to rade primjerice neki gradovi kao što je Rijeka, Osijek i tako dalje. Dakle, to su dobri primjeri. Ima puno pozitivnih primjera, no naravno da to saživi u cijeloj Hrvatskoj treba će još neko vrijeme, ali u zadnje dvije godine zaista vidimo ogromne pomake. Ljudi se pripremaju takve projekte i zato je važno da je s jedne strane novac osiguran, a s druge strane da imamo spremne općine i gradove, a i građane da taj novac iskoriste kako bismo ono na kraju imali još čišći zrak, sačuvali naš okoliš, a s druge strane evo, imali neke pozitivne ekonomske efekte. Dobro, gospodine Miller, dakle, kreću javni pozivi, neki su već i u tijeku, ići će dinamika, što reći, nego evo još možda dati konkretnu informaciju građanima ili uputu ili preporuku da na stranicama, pretpostavljam, i ministarstva i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost informiraju se, pojednostavnili ste, kažete, evo i ministar kaže, proceduru, manje papira, više novca. Napravili smo sve da građanima bude jednostavnije. Već samo na primjeru ovih električnih i hibridnih automobila reći, iako su bila razna tumačenja, pogotovo po Splitu, to je jedan program gdje čovjek može iz dnevnog boravka aplicirati i dobiti sredstva. Niko ne ide nikud, treba poslati ponudu za automobil koji je hibridni. Mi vam pošaljamo doma na kućnu adresu odluku i ugovor. Kad taj automobil dođe, kad ga kupite, pošaljete fotokopiju prometne dozvole. Ako je to isti taj koji ste rekli da ćete kupiti, mi vam doznačimo novac na račun. Niko ne mora, ni u Zagreb, ni nigdje. I fondu treba za to 35 dana, sve drugo je čekanje da dođe auto od vaše autokuće. Na taj način ćemo raditi i ove uređaje kućanske, na taj način ćemo ići i sa obiteljskim programom. Znači moramo izaći u susret. Mi nismo birokratska utvrda koja obećaje novac, a ne da ga. Mi smo, nadam se, prošle godine, zadnje dvije godine, stekli barem jednu veću dozu povjerenja građana. Kada država obeća novac, onda se to i realizira. Barem nas dvojica radimo na taj način da praktične programe provedemo, da na neki način oni vjeruju da program koji je na neki način, evo sad u najavi, da će za 6 mjeseci biti realiziran. Zato ćemo mi opet ponoviti ovaj road show i krajem godine, da vidimo koliko se toga apsorbiralo, koliko su ljudi sretni i veseli. Mi imamo u principu jako dobrih primjera, jako puno i u energetici, i u čistom transportu, i u gradovima, i kod obitelji. U principu stvari idu. Trebamo povjerenje, mislim da smo ga stekli za sada, programi su spremni. Na web stranicama fonda je sve dostupno. Za cijelu godinu smo raspisali sve unaprijed, zna se točno koji mjesec izlazi koji program. Već ih je 11 objavljeno, imamo besplatne telefone, imamo normalno stručnu službu koja je stalno online. Spremni smo i za savjete, ne samo za financiranje. Da. Ali možda ipak nije loše ovaj road show kojeg ste napravili, pa onda da malo bez informiranja javnosti tu informaciju, da se nikad spustite dovoljno među građane, nikad među dovoljno obrtnike, poduzetnike, načelnike, gradonačelnike. Evo, ministar, vama za kraj. Onda jedna riječ, dvije poticaja i za župane, gradonačelnike, načelnike, građane, poslovne ljude da koriste ova sredstva, da se uključe u mjere. Bespovratna su sredstva, sufinanciranje. Pa tako je, treba iskoristiti dakle, ovu priliku da učinimo nešto korisno za nas same, dakle da svako kada krene od svoje obitelji, svoje obiteljske kuće, da učini nešto korisno što će se reflektirati na računima za režije, a s druge strane da zaštita okoliša ne bude nešto što imaginarno, nešto što, na što ne možemo zapravo utjecati. Ovim primjerom, poticanjem energetske učinkovitosti na jedan vrlo efikasan način i vrlo jasan način pokazujemo građanima kako možemo utjecati na to da sačuvamo okoliš s jedne strane, a s druge strane da vidimo koja je tu i direktna korist za nas ljude. Dakle, kako zaštititi prirodu, ali kako zaštititi i svoj kućni budžet. Tako je. Hvala lijepa na gostovanju u emisiji. Želim puno uspjeha u provođenju ovog plana programa energetske učinkovitosti ministarstva i fonda. Hvala vama. Hvala lijepo. Eto, poštovani gledatelji, nadam se da ste pratili našu emisiju Iskoristi dan. Govorili smo o programima energetske učinkovitosti, a s nama su bili direktor fonda, gospodin Miller, i ministar zaštite okoliša i prirode, gospodin Zmajlović. Ostanite i dalje na 5. kanalu.